Evo krenulo odmah žestoko žustro. Ovdje imamo 5 prijavljenih natjecatelja, znači da nam jedan nedostaje, ali to ćemo otkriti poslije kad budu bili rezultati o kome se točno radi. Biće sada zanimljivo u posljednjih 50 metara, biće to sada borba, to je čini se na kraju 43 je Karlo Posavec. On pobjeđuje ovdje u ovoj skupini sa 35-20. Idemo sa novim startom utrke, krenula je skupina broj 2. Tu su se već natjecatelji rasporedili, evo malo ima i pogledavanja. Da vidimo sada ko će se ovdje probiti. Učini se da vidimo startni broj 366, to je Patrik Butak iz Maraton Velike Gorice, 33:40 je njegovo pobjedničko vrijeme. Čekamo sada ostale natjecatelje da nam prođu ciljem. Evo ga, krenuli su nam natjecatelji, ide se u prvu stazu, tako je, u prvu stazu treba ući. Tamo sada malo i kodri, naravno paziti na fizičke kontakte, ne treba ulaziti u njih ako za to nema potrebe, naravno, posebno ne u ravnici. Da vidimo sada, dakle, ovo nam je skupina broj 3, tu imamo, dakle, startni broj 371, to je Maksim Šimek, Atletski klub Maraton Velika Gorica na 35:57. Dolaze sada i ostali natjecatelji ovdje. Evo ga, krenuli smo. Skupina broj 4, znači samo još jednu skupinu imamo nakon ove. Tamo vidimo različite boje dresova. Evo, zanimljivo je zapratiti posebno ove mlade uzraste kako se ko snalazi, a budite uvjereni, ovi zavoji su stvarno nezgodni za puno starije od njih, tako da treba i te zavoje proći i štrčati, a dobro je to napravio Leonard Plavec iz Zagrama koji ovdje prolazi u vremenu pa negdje na 33-34 sekunde. To ako se sad nije zaustavio, to nije problem, u rezultatima će biti sve stavljeno. Evo, malo po malo pristižu i ostali trkači ovdje za neke ovo. Evo da, krenuli smo sa skupinom broj 5 i nakon toga idemo sa inačicama. Da vidimo sada ko će biti najbrži ovdje. Vratimo ponovno, gledamo ovdje prema startnim brojevima. Tu nam sada dolazi 370, to je Luka Nikšić, Maraton Velika Gorica, 34:81. Evo, ovo je jedno od prvih vremena koje smo vidjeli danas.